Dodatno, pošto to ovih dana je vrlo bitna tema, najavljujemo i program pomoći hrvatskim poljoprivrednicima s obzirom na povećane troškove koje imaju uslijed porasta cijena plina, uslijed porasta cijena energije, zatim umjetnih gnojiva. Za stočnu hranu smo već reagirali, podsjetit ću na program koji je odobrila komisija i koji je isplaćivan tijekom prosinca i siječnja vrijedan 171 milijun kuna. Nas sad pogađa nova nevolja, pored redovnih izravnih plaćanja i prve rate koja slijedi oko 15. veljače, isplate počinju oko 15. veljače, no možda ćemo uspjeti i nekoliko dana ranije. Mi formiramo i dodatan program pomoći, on će biti vrijedan onoliko koliko je to sad moguće iz sredstava državnog proračuna, poslat će se na odobravanje komisiji vrlo skoro i on će do kraja tjedna biti u elektronskom savjetovanju, a bit će vrijedan onoliko koliko je to moguće, najvjerojatnije 80 milijuna kuna.